Pitanje ministrici demografije, obitelji, mladih, socijalne politike, ministrici Murganić. Usudit ću se reći, evo kao zadnje pitanje dolazi jedna tema koja je po meni najvažnija za našu domovinu, najvažnija za Hrvatsku. To je pitanje demografije. Kao što vjerujem svi znamo, Hrvatska je i dalje suočena sa jednim jako velikim prirodnim padom, suočena je sa negativnom migracijskom bilancom, što u konačnici rezultira ukupnim padom broja stanovnika. Pa oni koji ne znaju, brojke su katastrofalne. Imali smo 1991. godine 4 milijuna 784 tisuće stanovnika, a 2011. godine imali smo 4 milijuna 284 tisuće stanovnika. Projekcije za danas su da Hrvatska ima tek oko 4 milijuna stanovnika, neki demografi tvrde da ima i manje. Ja ovdje moram pohvaliti dosadašnje mjere resornog ministarstva, a radi se prije svega o porodiljnim naknadama, radi se o demografskim mjerama kroz poreznu reformu, ali zanima me koje su to ostale mjere demografske politike koje Vlada Republike Hrvatske namjerava u sljedećem razdoblju provoditi. Hvala. Zahvaljujem na odgovoru. Zadovoljan sam s odgovorom, ali s obzirom se radi o jednoj jako važnoj temi, nikad dovoljno. Meni je drago da ministarstvo vodi računa i da se stvarno mnoge financijske mjere demografske politike ovdje promišljaju i da će se uskoro implementirati, ali ja bih ovdje sugerirao da osim tih financijskih mjera imaju one nefinancijske na koje bi također trebalo raditi. Rekao bih da nitko od nas koji smo roditelji nije stvarao djecu zbog poticaja, zbog dječjeg doplatka ili zbog nekih beneficija, zbog poreznih olakšica. Drugim riječima, ono što nama treba kao društvu, treba, ja bih se usudio reći, jedna duhovna obnova, odnosno da se shvati da je bez djece ova nacija, odnosno država nema budućnosti i da se stvori jedno ozračje u društvu da je dijete dobrodošlo, odnosno da je to trenutno glavni prioritet hrvatskog društva. Hvala vam lijepo.